Ovo su posljedice razornog potresa koji je 15 sekundi tresao područje Banovine. Zgrade i kuće koje su se 29. prosinca 2020. urušile pod udarom od 6,2 prema Richteru odnijele su 7 života, deseci su ozlijeđeni. Tlo se i dalje trese i očekuje se da će se tresti mjesecima. Cijelom području pomažu razni volonteri. Jedni od njih su i statičari koji neumorno obilaze oštećene kuće i zgrade u katastrofom pogođenom području. Iskustva imaju i previše jer nisu stali s volontiranjem od zagrebačkog potresa u ožujku prošle godine. Znači, uži centar Petrinje je doslovno jako razrušen. Šteta na okolnim zgradama unutar Petrinja i na ruralnom području, zapravo oko same Petrinje, Siska, da spomenem još i Gline, je također dosta loša. Od prijavljenih otprilike nešto preko 20.000 prijava, znači 23-24 trenutno, pola je obrađeno i otprilike su nekakve projekcije da je za sada oko 1.500 do 2.000 će biti vjerovatno neuporabljivi zgrada. Treba znati da oznaka neuporabljivo ne znači nužno da su zgrade za rušenje. Zgrade s crvenom naljepnicom su opasne zgrade. Ta opasnost možda prijeti od neke susjedne zgrade, ne direktno od te u kojoj stanari žive. Tako da nisu one sve za rušenje, dobar dio njih se i može obnoviti, međutim svakako u nekakvom razdoblju poslije potresa, znači za mjesec, dva, tri, će se morati dobro razmisliti kako će se obnavljati te zgrade, hoće li se uopće obnavljati, da li je bolje nekakvu zamjensku zgradu napraviti i pod kojim uvjetima naravno će se to raditi. Snaga potresa na Banovini i do 30 je puta bila jača od zagrebačkog, ali što se tiče neke buduće obnove, postoji iskustvo. Jer oni koji su na brzinu krpali rupe u svojim stanovima nakon potresa u ožujku, potres u prosincu, iako udaljeni, ponovno je otkrio sve rupe. Svaka obnova zapravo zahtjeva da se i nosiva konstrukcija na njoj obnovi. Znači, to nije gletanje zidova ili nekakvi estetski popravci, znači treba se kvalitetno pristupiti toj obnovi. Ta obnova nije jednostavna. Znači, da je jednostavna, ljudi bi je već radili i odavno bi je napravili. Međutim, to je sustavno, treba provoditi dugi niz godina i desetljećima praktički, tako da na kraju obnova bez konstrukcije, znači bez glavnog dijela zgrade koji drži cijelu strukturu zgrade, nije od pretjerane koristi. Protupotresna gradnja već je dugo standard gradnje. Od 1964. godine gradi se prema seizmološkim proračunima. Zgrade građene iza te godine mogu izdržati potrese od 7 stupnjeva po Richteru. Zidane zgrade, građene po novim propisima, imaju vertikalne serklaže na uglovima zgrada od armiranog betona. Uz to imaju armirane betonske ploče ili horizontalne serklaže. Naravno, ako su radovi izvedeni po pravilima struke. Hrvatska ima i značajan broj starijih zgrada, ali i za njih ima lijeka. Tu bi naglasio i skupa sa energetskom obnovom bi svakako bilo pametno uložiti i u obnovu konstrukcije. U takvim uvjetima je to relativno manji dodatni zahvat, a zapravo puno znači za stabilnost zgrade i na kraju krajeva za sigurnost zgrade. To se pokazalo i u Zagrebu u prethodnom potresu i sada se to pokazalo i u Petrinji. Jer čini se da volimo zaboraviti kako se nalazimo na potresnom području. Posljednji potres jačine više od 6 po Richterovoj ljestvici pogodio je Ston prije 25 godina. Potres se predvidjeti ne može, ali isto tako od njega ne možete stradati. Ubijaju zgrade koje nemaju adekvatnu armiranu konstrukciju. Zato ovaj posljednji potres trebamo shvatiti kao upozorenje koje nećemo ubrzo zaboraviti. A budući da sam proces obnove je dugotrajan, ne treba stihijski odmah krenuti u planove obnove. Mislim, treba raditi planove obnove, ali treba dobro razmisliti na koji način će se provoditi obnova. Budući da je ta lokacija, na kraju krajeva i tipologija zgrada u području Sisačko-moslavačke županije, ne bih rekao potpuno drugačija, ali prilično je drugačija nego u Zagrebačkoj, a pogotovo unutar centra grada Zagreba, treba i drugačiji pristup takvoj obnovi napraviti. Biće dugotrajno,
ali na kraju najvažnije je da bude kvalitetno, kako bi budućnost nosila što manje ovakvih katastrofalnih prizora.